Samo fakti. Samo fakti. Samo fakti. Fakat fakti. Samo fakti. U današnjem podcastu privrednika pod nazivom Samo fakti naš gost je gospodin Milan Koštro, ekspertni stručnjak i konzultant na području medija, komunikacija i novinarstva. Ovaj razgovor inače vodimo unutar šireg privrednikovog projekta pod nazivom Razotkrivanjem dezinformacija protiv međunacionalne netrpeljivosti i mržnje. Dobar dan, gospodine Koštro. Dobar dan, hvala na pozivu vama, dobar dan slušateljicama i slušateljima. Gospodine Koštro, puno se danas priča o provjeravanju činjenica. Čitav pokret, mogli bismo reći, se razvio na tu temu, stručnjaka, novinara, ljudi iz medija i slično. Recite nam, molim vas, jer se više ili dugo godina stručno pa i teorijski bavite ovim područjem, koje su opasnosti koje se kriju u procesu provjeravanja činjenica, na što treba posebno obratiti pažnju, koje su skrivene zamke u cijelom tom prostoru? Ovako, znači toga ima poduži popis, zato što je provjeravanje informacija, takozvani fact-checking, dosta složen proces koji uključuje jako puno ljudi, ponekad pola ili cijelu redakciju, a i ljudi koji provjeravaju informacije, fact-checkeri, su naravno samo ljudi. Skloni su i greškama, mogu pogriješiti kao bilo koji od nas, kao što uostalom mogu pogriješiti i novinari. Ono što se pokazalo i pokazuje zadnjih godina, jer provjeravanje informacija, fact-checking kakav znamo sada je relativno nov, mada to postoji već više desetljeća, ali u ovom obliku kojemu jeste, pokazuje se da su najčešći problemi recimo kognitivna pristranost samih fact-checkera, provjeravatelja informacija. Kažem, i oni su samo ljudi i imaju svoje pristranosti. Ta kognitivna pristranost je naprosto osobina svakoga čovjeka, a to je da je skloni vjerovati informacijama s kojima se slaže, koji potvrđuju njegova mišljenja ili njena mišljenja, nego onim informacijama koje kontriraju dosadašnjim utvrđenim njegovim mišljenjima i stavovima. I tu se naravno krije opasnost da će sami fact-checkeri onda birati takve informacije, a da možda neće izabrati informacije s kojima se ne slažu za fact-checkiranje. Jer nekoliko analiza, mada stalno se rade analize i to je dobro, i studije, pogotovo u akademiji, analizira se, na primjer, kako pristupaju istim podacima, istim informacijama, istim izjavama različite fact-checking agencije i tako dalje, pa se uspoređuje koliko su im rezultati isti i šta biraju za provjeravanje. I tu dolazi do izražaja ta kognitivna pristranost. Dva čovjeka neće kod istog seta informacija naći šta je od toga potrebno provjeravati i pogotovo koji aspekt je potrebno provjeravati i na koji način je potrebno provjeravati. Tako da to je taj početak, tu uvijek ima problema. Zatim ima takozvani cherry picking, to je engleski naziv. A to je da kod nekih, kada istražujemo nekakve izjave ili nešto, ne damo cijeli kontekst, nego biramo samo možda dijelove jer smo protiv neke osobe ili nekakve teze s kojom se ne slažemo, pa ćemo prenaglasiti nekakav aspekt, a podnaglasit ćemo nekakav drugi aspekt, dakle nećemo davati ne dajemo cjelokupni kontekst onoga što bi trebalo dati. Onda tu je naravno i sami provjeravatelji informacija su podložni dezinformacijama, pogrešnim informacijama, nedovoljno provjerenim izvorima. Na primjer, vi idete citirati nekakav izvor, kao fact-checker, i čini vam se da je on kredibilan i dobar i tako dalje, međutim niste možda vidjeli da je u zadnje 2-3 godine on izgubio kredibilitet, da je njegovo istraživanje pobijeno na različite načine, a vi ga i dalje navodite kao uzor. Ne znam, pada mi na pamet, recimo, više mi je puna glava, dakle već desetljećima se u medijima, pogotovo u odnosima s javnošću, citira taj Mehabrijano jedno istraživanje, Mehabrijanovo, koje je navodno pokazalo da
je užasno važna neverbalna i paraverbalna komunikacija. Kad kažemo neverbalna, to se misli i na geste i na facijalni izraz, a kad kažemo paraverbalna, dakle na tonalitet, boju glasa, pauze i tak dalje, dapače da je ona puno važnija od verbalne, dakle od samog sadržaja, pa čak imaju i cifre, dakle, da prenosimo kao samo 7% sadržaja, samo 7% prenosimo što se tiče sadržaja, a čovjek da dobiva 93% informacije na osnovu neverbalnog i paraverbalnog. Body language. Tako je, ali to je mislim suludo da 93% informacije mi dobivamo ne od same informacije nego od okoliša i forme, i to nije točno, to je rađeno u određenim uvjetima za određenu svrhu, a nikako nije točno da to perpetuiramo i govorimo stalno da je to tako, a vjerujte mi da se stalno perpetuira taj mit. Na primjer sam ovo naveo, nema veze sa fact-checkingom. Mislim da ste se sa puno razloga koncentrirali na ono što bi se zvale nenamjerne greške, zato što ljudi nisu savršena bića, imaju svoje stavove, čak i provjeritelji se koncentriraju na jedno, možda ne na drugo, svjetonazori igraju ulogu i mi tu moramo toga biti svjesni. Međutim, područje medija je na neki način minsko polje. Što je sa informacijama koje bismo mogli nazvati zlonamjernima ili interesnima? Dajmo ovu informaciju jer to nama ide u prilog, bolje da pobjedimo mi ili da mi imamo pravo, a ne netko drugi. Uvijek postoje razlozi zašto čovjek opravdava nešto što će svjesno napraviti krivo. Kako s takvim lažnim i namjernim informacijama, možda i dobro upakiranima, se izlazi na kraj? Jako teško. Dakle, toga je uvijek bilo i nažalost uvijek će biti. Ja se sjećam svoga djetinjstva. Živio sam u socijalizmu u Jugoslaviji, u onom sistemu, i tada šta smo imali? Imali smo jako mali broj medija, imali smo jednu, čak ne javnu, nego državnu televiziju i medije koje se uzima u ruku, naravno da su bili na liniji i nije se svašta smjelo reći ni napisati, ali uvijek su novinari, neki su nalazili načina da kažu neke stvari, ali kako bila je umjetnost između redaka i mi smo učeni kako čitati između redaka, jel? Ali sjećam se svog pokojnog oca, onda kad bi gledali Dnevnik, on se neprestano čovjek svađao sa tom televizijom, on je stalno ispravljao i od njega si onda... I moja mama isto. Tako je, ali to je ono gdje ti kao dijete već učiš kritički pristupati medijima, jel? Dakle, da ne vjeruješ onome svemu što čuješ, da tražiš pozadinu, da vidiš ko je rekao, zašto je rekao, kako je rekao. Onda otac je svaki dan čitao Vjesnik i Danas, to su bili visoko intelektualni listovi i tak dalje, pa bi se nekad cinično smijao i tak dalje. Ukazao mi je da većina toga je na liniji, ali da ima i kvalitetnih tekstova i tak dalje. Nešto slično je i danas. Dakle, mi, navešću primjer, slično, nemojte me krivo shvatiti, danas je puno veći pluralizam medija i tak dalje, ali i dalje nije lako shvatiti je li neka informacija u potpunosti točna, koja je pozadina, koju je plasirao, s kojim razlogom i tak dalje. Jedno istraživanje iz 2014-15, mislim da je Lanac i Bocica, da ne pogriješim, Zagrebačke osnovne škole. Dakle, 8. razredi, njih 1000 je ispitivano o medijskim navikama. I sad, glavni podaci su da preko 99% ima pristup mobitelu, internetu i tak dalje, ali jedan podatak je frapantan. Dakle, njih od osmaša, njih samo 40% je znalo da HTV nije komercijalna televizija. E sad, ako malo stanemo, znači, mladi jako puno toga znaju, imaju nevjerojatne vještine koje već mi u srednjim godinama nemamo, jeli? Oni znaju i provjeriti stvari na internetu puno brže nego mi, ali neke osnovne stvari ne razumiju. Dakle, oni ne razumiju razliku između komercijalnog i javnog medija, shvaćate, mislim, dakle, oni ne znaju uopće pozadinu, najčešće, ne svi, jel? Ali dobar dio njih uopće ne zna pozadinu, niti razmišlja o pozadini ko i zašto plasira informacije. A uvijek je bilo i zlonamjernih igrača, mediji su uvijek bili i bit će, dakle, pod raznim pritiscima, interesnim pritiscima, političkim pritiscima, financijskim pritiscima sponzora i tako dalje. Uvijek će pokušati nekakav ne baš etičan urednik ili vlasnik medija ili ne baš etičan novinar ili ni ne znajući izmanipuliran plasirati nešto što zapravo ima sasvim drugu svrhu i onda naravno da nije lako u tom cijelom medijskom pejzažu vidjeti što je točno, što nije, koja je pozadina. I zato je sada trend nakon svih ovih turbulencija sa društvenim medijima i tak dalje, da se ipak polako vraćamo tradicionalnim medijima.
Zašto? Nisu savršeni, griješe, ali barem znamo njihove pozicije. Dakle, znamo ko su im vlasnici, ako znamo, mada u Hrvatskoj imamo i s tim problema sa transparentnošću vlasništva. Jel? Ako mi znamo ko su njihovi vlasnici, ako mi znamo kako i ko piše ili izvještava već desetljećima i tako dalje, znamo da ta ugledna kuća pazi na svoj kredibilitet i tako dalje, onda možemo naravno više vjerovati i znati što očekujemo i kako je došlo do te informacije. Tamo gdje je neprovjeren izvor, gdje su neki novi portali, gdje nema impresuma, gdje mi ne pazimo uopće ko je plasirao vijest, na primjer kaže vidio sam na mobitelu ili na društvenoj mreži da oni uopće ne znaju ko je zapravo primarni izvor, naravno da ne možeš imati pojma je li to točna ili netočna informacija i zašto je plasiran. Gospodine Koštro, mislim da sam nedavno baš od vas čuo jedan statistički podatak koji mi je vrlo blizak istini, a to je da u ovom svemiru informacija zapravo dominiraju društvene mreže. Ljudi se više informiraju oko društvenih mreža. Svaki dan ćete čuti da je neko na, kako se to zove, na onom X-u, ili je na bivši Twitter, jel? Bivšem dakle Twitteru ili nekom drugom, nekoj drugoj platformi, a manje se informira sa nečim. Mislim da smo naš vjesnik koji smo svi čitali već i zaboravili, koji je i propao. Dakle, lijepo je da se ljudi vraćaju nečemu što se zove kultura čitanja i klasičnim medijima, ali većina svemira su ipak društvene mreže i tu vlada jedan silni promet. Kako se to čekira, provjerava i da li se uopće tako veliki dio medijske stvarnosti može provjeriti? Da, ovako, prvo taj podatak je bio za mlade. Aha. Ne za opću populaciju. Opća populacija i dalje doduše sve više prati portale, a manje tiskane, jel tako, to, ali i dalje prati, mahom se informira preko 90% iz portala i televizije. Međutim, mladi, dakle, velikoj većini se informira online, od čega najveći dio preko društvenih medija, a samo 7% preko televizije. Televizija doživljava ogroman pad kod mladih. Bilo je obratno. Da, ali to vam se sve valovima mijenja. Mi živimo u jako turbulentnom vremenu, u vremenu disrupcije, promjena velikih i tako dalje, i mi smo u jednom međuzemlju i ono što se danas događa po meni je jako teško donositi zaključke šta će biti za 5, 10, 15 godina. Ali to je nekakav međuperiod gdje dolazi do nekakve konsolidacije uslijed tog naglog dolaska društvenih medija koji su sve živo porazbucali, i sada se tu snalaze i tradicionalni mediji i traže svoje odgovore, bilo je tu i propadanja i otkaza i tak dalje, i suradnje naravno, i toga da tradicionalni mediji online već kopiraju društvene medije, pa i oni postaju zapravo društvene mreže. Koalicija. I svega, da. Međutim, sve veći je, kao što vidimo, pritisak u svijetu upravo na te društvene, najveće gigante društvenih mreža, kao što je to taj Muskov nesretni X, jel? I na druge, i na Facebook i ostalo. Ne znam ako ste upratili, nedavno je, dakle, u Brazilu sudac Vrhovnog suda, ako se ne varam, zabranio X Muskov, nakon što je naložio, dakle, X-u da ukloni 10, 12, 15, da ne pogriješim, profila koji su eklatantno pružali dezinformacije, jel? Što su ovi odbili kao sloboda govora i te priče, jel? Stalno se vade na tu slobodu govora, i oni su odbili, mislili su da su jači, jel, od Brazila i tak dalje. Ništa, sudac im je zabranjen je u Brazilu X, ja mislim da je još uvijek zabranjen, silne brojke, Brazil je ogromna zemlja, skoro 200, ako ne i više od 200 milijuna ljudi, znači u nekoliko dana X gubi milijune korisnika koji idu na druge mreže i tak dalje. Tako da bore se, pogotovo Europska unija je u stalnoj borbi, regulatornoj, pravnoj, sa ovim velikim igračima, tako da malo po malo i oni uvode i strože kontrole i dezinformacije i uklanjanje računa, pa vidimo da je u Francuskoj uhićen, dakle, direktor Telegrama koji istu priču, dakle, govori o slobodi govora, međutim ta sloboda govora znači da on diže ruke od raznih kriminalaca, mafije, pedofila i ostali, kao sloboda govora, neću ja to dirat. Međutim, to sve teže prolazi, sve više regulacije, regulative, i ja se nadam i vjerujem da će to biti sve bolje i bolje. Djeluje
ovo što govorite optimistički. Ali pitao bih vas sljedeće, jer i dalje smo na ozbiljnom pa i opasnom terenu, a jedno od opasnosti gotovo kao ona stara rečenica bauk komunizma lebdi nad Europom, tako sada bauk umjetne inteligencije lebdi nad svijetom i sad tu naravno ima i panike i spektakularnih predviđanja, ali ima i ozbiljnih perspektiva koje ukazuju na zaista opasnosti od umjetne inteligencije. Moje pitanje je kako se snaći u procesu provjeravanja činjenica kad je taj tehnološki svijet toliko savršen da može zamaskirati potpuno lažnu činjenicu djelovanjem umjetne inteligencije? Može se, borba traje, nema predaje. Evo ga, prije 2 dana, jučer, prekjučer, Taylor Swift, kako je ona reagirala na to što je Donald Trump na svojoj stranici objavio lažnu fotografiju, dakle pomoću umjetne inteligencije krojenu fotografiju Taylor Swift, da ona podržava Trumpa. Ona je onda javno jučer prekjučer nakon debate sa Harris objavila da podržava Kamalu Harris. Pitanje je bi li ona to napravila da je nije isprovocirao Trump sa fake fotografijom, nakon čega je ona izjavila da je dijelom bila time motivirana da podrži Kamalu Harris i onda je rekla jednu rečenicu: najbolji, najlakši način da se borite protiv dezinformacije je istinom. Jer onog trenutka kad ona objavi istinu, dakle on laže, dakle to nije ta fotografija, već time ste napravili jako puno u borbi protiv dezinformacije. Druga stvar, Europska unija. Europska unija je zadnjih godina, Europska unija se opekla kao i sve zemlje, dakle pri pandemiji kada je bila sva sila dezinformacija i tak dalje, vrlo opasnih po društvo i niz smrti je bio i zbog toga je stvarno i tak dalje. Tada su vidjeli da se nešto hitno mora napraviti po pitanju dezinformacije, da je to zaista velika opasnost i naravno onda pitanje ruske propagande nakon invazije na Ukrajinu. Sve su to stvarno realne ugroze i po stabilnost europskih društva i tak dalje i donijeta je niz regulativa, niz uredbi, direktiva i tako dalje i stvorena jedna ogromna i vrlo dobra mreža suradnje, dakle između institucija Europske unije, zemalja, vlada, nevladinih udruga, medija, fact-checkera, tako da već na pretprošlim izborima europskim je zabilježeno vrlo malo dezinformacija jer su odmah svi reagirali, odmah razotkrivali. Tako je bilo i na sadašnjim izborima, dok recimo strani... Za Europski parlament. Tako je, vrlo malo jer je sve na vrijeme digne se buka, razotkrije se, reagira se zakonski ovako i na svake drugi načine, dok je recimo i dalje u drugim zemljama su izbori dosta kontaminirani, dakle tim dezinformativnim kampanjama raznih aktera da sada ne spominjem, jel? Tako da, mislim, ima raznih načina, tu je naravno i regulativa i zakoni i etički standardi, zatim trebaju, dakle, svi ovi akteri, dobri akteri, jel, vlasti, NGO i ostali, trebaju angažirati stručnjake da i oni naprave nove inventivne alate i tako dalje, da se bore, jer uvijek je kriminalci i lučaci su uvijek iskorištavali negativno kvalitetnu tehnologiju, a na nama je da upregnemo onda ove snage dobra da se borimo protiv njih. To je stalna borba, nema tu staje. Gospodine Koštro, na ovo pitanje koje bih vas sad sasvim precizno pitao, već ste na neki način u našem razgovoru odgovorili ili se dotakli njega, ali jedna stvar se nekako nadvija nad sve nas vrlo očito, a to je svijet se raspao na svjetonazorske blokove, raspao se praktički kao lubenica. To više nije pitanje mi ćemo sada razgovarati, sučelit ćemo mišljenje, polemika je civilizacijsko dobro, ali kad se nešto tako raspadne i razbije o beton, onda smo mi neprijatelji. O vojnim taborima uopće ne treba niti ih spominjati. Dakle, živimo u doba neprijateljstva. Kako će se provjeritelji informacija tu snaći kad smo zapravo bombardirani
suprotnim informacijama koji toliko inzistiraju da su istiniti i ljudi vjeruju da su istiniti, spremni su u grob s njima otići, kako ćemo mi reći ovo je točno, a ovo nije točno? Da, nije lako, teško je. Međutim, već sam spomenuo da akteri poput Europske unije i zemalja Europske unije, Sjedinjenih Američkih Država, rekao bih demokratskih zemalja, ulažu zaista ogromne novce i ogromne napore u provjeravanje informacija. To više nije šala, već postoje zaista jako puno fact checkera i cijeli jedan krajobraz je napravljen, jedna jako dobra kooperacija, tako da za sada, neću reći uspješno, ali dosta dobro se nose sa svim tim strahovitim napadima dezinformacijskim koji dolaze izvana i sa različitim informacijama, tako da nažalost, ali to je tako uvijek bilo. Dakle, uvijek se ratovalo i informacijama, odnosno dezinformacijama u svim ratovima, tako da svijet danas je u turbulentnom razdoblju, nema nekih naznaka da će se to uskoro smirivati. Jako puno izazova je danas pred svijetom, da ja sad tu ne pametujem, ali vidimo i nuklearnu prijetnju oko nas, vidimo globalnu klimatsku krizu, spomenuli ste umjetnu inteligenciju, sve te prijetnje stvaraju neizvjesnost, nesigurnost. Neke od njih poput klimatske krize stvaraju stvarne probleme. Deseci milijuna ljudi postaju izbjeglice svake godine uslijed klimatske krize i to će samo rasti, jel tako? Naravno da je to plodno tlo za razne aktere, za razne dezinformacije. Moje osobno uvjerenje je da ono što je istina može postojati uz demokraciju i u demokraciji, jer demokracije nema bez istine. Jel? Međutim, tamo gdje imamo autokratske sustave, već po definiciji, tu ne može postojati istina u koju mi možemo biti uvjereni, zato što u autokracijama vlada cenzura i poslušnost i tako dalje. Znači, mi smo na strani gdje se borimo, ajmo reći, jel tako, za istinu, gdje se mogu stvari verificirati na različite načine od različitih aktera. Međutim, tamo gdje su autokratski sustavi, vi ne možete danas u Rusiji ili u Kini reći neke činjenične stvari i ne biti sigurni da nećete završiti u zatvoru. Zato što ste rekli istinu, jel? I to se događa iz dana u dan. Mislim da su to dva različita svijeta. Kako neki politolozi to ne vide baš tako, jel danas su velike rasprave o tome je li se svijet raspada na autoritarni i demokratski dio, gdje će to na kraju završiti, hoće li doći ono što smo se nadali do toga da i autokracije dolaze prema demokracijama i kada. Za sad nemamo baš odgovore na ta pitanja. Slušajte podcast Samo fakti. Samo fakti. Samo fakti. Na početku razgovora ste dali jednu razumljivu antropološku činjenicu, gospodine Koštro, sa tezom da je zapravo svaki čovjek donekle ograničeno, svakako nesavršeno biće, pa onda treba uzeti u obzir i da provjeritelji informacija su samo ljudi i da oni u nekoj mjeri uz najbolju namjeru mogu pogriješiti. Pitanje je tko provjerava provjeritelje? Da, pitanje svih pitanja, jel? A nije to tako, nije to tako složeno. Dakle, prije svega, jedan američki institut Pointer je postao jedno fokalno ključno mjesto zapravo za fact checkere, barem u ovom demokratskom dijelu svijeta. To je institut koji se financira donacijama filantropski i tako dalje. On unutar sebe ima dakle tu ključnu mrežu za fact checkere. I sve vodeće fact-checkerske organizacije su dio te mreže. Ta mreža IFCN, International Fact-Checking Network, zapravo ima najviše članica fact-checking organizacija i ima taj kodeks fact-checkinga koji je
dosta jednostavan, sastoji se od 5 točaka koji moraju prihvatiti sve fact-checkerske organizacije koje su dio te mreže, a velim sve najvažnije fact-checkerske organizacije jesu dio te mreže. Taj institut je zaista ozbiljan, studiozan i inače se bavi i fact-checkingom i edukacijom novinara i medijske pismenosti. I sad oni su ti koji redovno rade audit review, kako da kažem, na hrvatskom, provjeravaju, dakle, drže li se ti članovi mreže fact-checkerske organizacije, drže li se kodeksa, dakle, rade li sve ispravno ili ne. A ako se teško ogriješe o taj kodeks, dakle, ne znam, na primjer, nisu transparentni u tome tko ih financira ili ne navode transparentno izvore i tako dalje, mogu im oduzeti licencu, izbaciti ih iz svoje mreže, a to za njih ima ogromne reperkusije, zato što je, recimo, članstvo u toj mreži, dakle, da si član mreže, da poštuješ ta pravila kodeksa međunarodnog fact-checkinga, preduvjet, na primjer, za Facebook, za Google, da budeš njihov partner i tako dalje, tako da ako te izbace, zaista si već u velikom problemu, tako da svi oni jako paze da se drže tog kodeksa, jer je kodeks bazičan. Ako se nećeš držati tog kodeksa, onda zaista nisi fact-checker nego prevarant. Jel? Onda imate da sami fact-checkeri provjeravaju jedni druge. Jel? Ima i takvih suradnji gdje oni provjeravaju jedni druge. Onda imate sud javnosti. Jel? Onda imate njihovu zajednicu. Sve fact-checking organizacije imaju zajednicu ljudi. Ljudi postanu dio jedne fact-checking zajednice, bilo na društvenim medijima, prate zato što vjeruju, zato što vide da kvalitetno rade, i onda ako vas odbaci vaša zajednica, vi ste ostali bez zajednice, gubite to. Jel? I možda, mislim, tu su i zakonske i etičke, mogu zakonski biti gonjeni, mogu etički biti, recimo, i od krovnih novinarskih organizacija i prozivani i izbacivani i gonjeni i tako dalje, ali možda najveći pritisak na tome da rade što bolje, ovo što sam već spominjao, a to su, dakle, akademije, istraživači, znanstvenici koji redovno i sve više analiziraju i prate rad fact-checkera, koliko kvalitetno rade, kako rade, jesu li pristrani. I onda kad vam ugledni istraživači, ugledne kuće, znanstvenici objave da radite loše ili nešto, vjerujte mi, to ima jako velik utjecaj na to kako ćete u budućnosti raditi. I to se pokazuje da na njih to jako utječe, da se popravljaju, ispravljaju, i danas u Europskoj uniji, u SAD-u, većina tih fact-checking organizacija ima jako velika kredibilitet, jako veliko povjerenje, i analize pokazuju da rade dosta dobar posao. Spominjete u najvećoj mjeri veliki svijet kao prostor gdje je provjeravanje činjenica ozbiljan posao. Kako je u Hrvatskoj? U Hrvatskoj sve bolje, evo, znači i ovaj natječaj koji je nedavno Agencija za elektroničke medije raspisala, dakle da imamo još više fact-checkera različitih organizacija, to je dio napora Europske unije, dakle da se pojača otpornost društva na dezinformacije. Zašto je to važno? Dozvolit ćete malu digresiju globalnu. Prije nekoliko godina sam čitao studiju o opasnostima klimatske krize. Ja mislim da je klimatska kriza velika opasnost, to se već kuži. I šta je zaključak bio tih analitičara? U budućnosti, kada klimatska kriza bude imala još strašnije efekte nego ima danas, u problemima neće biti samo, ili neće biti najviše one zemlje koje će biti pogođene efektima klime, nego one zemlje koje će imati slabu otpornost kao društva da se nose sa tako velikim disrupcijama, jer dolazit će do ogromnih poremećaja, do smrti, do siromaštva, do izbjeglištva, do svega, do promjena. I samo ona društva koja imaju otpornost na takve promjene, dakle koja imaju unutarnju koheziju, koja se znaju boriti protiv dezinformacija, gdje je zajednica jaka, gdje postoji solidarnost, samo ta društva će moći se oduprijeti tako velikim problemima. Jel shvaćate? Znači, čak takvi problemi kao što su klimatske krize, opet dolazimo do informacija, dezinformacija, informacijskog sustava, i zato je užasno važno i da je Agencija za elektroničke medije i Europska unija pokrenula ovakve programe, ali to treba pojačati u školama i svagdje. Mi smo loši u medijskoj pismenosti, mi smo loši u cjeloživotnom učenju, recimo, starijih generacija. Starije generacije su najveći pronositelji lažnih vijesti, jer ne razumiju dovoljno taj okoliš, ne provjeravaju izvore, i tu smo zaista loši. Zatim ta medijska pismenost, digitalna pismenost, građanski odgoj i tak dalje, to bi stvarno više bilo vrijeme da se u školama krene nego puno jače, da se uči djecu kritičkom promišljanju i razmišljanju, da mislim ovako, mislim da nećemo daleko doći unatoč naporima ovoga okoliša samog fact-checkinga. A što se tiče fact-checkinga, tu je etabliran
Faktograf, koji je i dio ove mreže koju sam spominjao, verificiran, oni su i partneri i Facebooka, i tako dalje. Mislim, moj osobni sud da rade jako kvalitetan posao. Unutar redakcija tu još uvijek je više onoga klasičnog novinarskog pristupa, istraživačkog novinarstva ili odgovornog ili sporijeg novinarstva, nazovimo ga tako, ili nekako drugačije, ali mislim da će i u redakcijama sve više se vraćati ipak, mislim, fact-checking nije zapravo ništa drugo nego kvalitetno istraživačko sporo novinarstvo od kojega su godinama mediji odustajali uslijed štednja i ne znam čega. Tako da ide na bolje, vidjet ćemo kakvi će biti rezultati ovoga projekta, što ćemo imati sada niz novih fact-checkera koji će provjeravati informacije u raznim poljima, uključujući, ne znam, turizam, energetiku i što sve ne. Ja mislim da to može samo izići na dobro, evo. U tome nema sumnje, ali samo bih tome dodao da unutar medijske higijene, da tako kažem, ulaze i ova pitanja koja su stara, gdje ima jako puno zle krvi zaostale još iz ovih turbulentnih vremena ili ratova, to su međunacionalni odnosi, gdje je loših informacija, neistina, nabreklih žila bilo na svim stranama. Pritom ne mislim samo na Hrvate i Srbe, nego mislim na cijeli ovaj prostor, tako da vjerujem da to neće biti jednostavna točka za rješavanje kod ljudi koji provjeravaju informacije, jer vidimo da u medijskoj pismenosti koju spominjete, na primjer kod mladih, oni zapravo ne znaju elementarne činjenice, ko su pojedini likovi, ne znaju smjestiti Tita, Pavelića, Dražu Mihajlovića, mislim sve te likove iz Drugog svjetskog rata ili kasnije. I na koji način, mislim, to je onda prostor za dezinformacije, za predrasude. Da, jeste. Međutim, po meni to nije problem medija, to je problem društva, to je problem politike. Mislim, ako su mladi takvi, kakvi jesu, a dijelom mislim da ste u pravu, onda je pitanje, oni su ipak u nekom školskom sustavu, izlaze iz nekakvog školskog sustava. Kakav je školski sustav, da sad ja tu ne filozofiram i ne prosipam se, naravno da je pitanje i šta čuju doma, ali ne možemo na to nekako bitno utjecati, ali uvijek ćemo se vratiti školi, školskom sustavu, onome što se uči, kakvi su ti kurikulumi, kakvi su učitelji, profesori, šta ih se zapravo uči da bubaju neke možda nevažne stvari, a ne uči ih se šta je demokracija, šta je građanski odgoj, šta je tolerancija, šta je različitost, šta je poštovanje drugoga, šta je uključivanje, ne grade se možda vrijednosti koje bi po meni trebale, a i ovaj dubinski dio koji velite, dubinsko razumijevanje svijeta, to je zapravo kritičko razmišljanje, dakle gdje bi se djecu trebalo puno više od malih nogu učiti da pristupaju informacijama kritički, da uče tu pozadinu, da shvaćaju pa i povijesne činjenice i tako dalje. Doduše, nije sve na školskom sustavu. Ima tu jako puno elemenata. A jedna od njih je digitalna ovisnost. Jel? I djeca su danas mahom ovisna, dakle o internetu, nažalost o mobitelima i tako dalje. Mozgovi su nam svima, da kažem, već reformatirani, pažnja nam jako kratko traje i sad oni valjda više nisu ni u stanju dubinski ulaziti u neke teme, prihvatiti se nečega pa izučiti i tako dalje, nego stalno skaču i rezultat je takav kakav je, da im negdje nedostaje šira slika. U njihovu obranu jako puno mladih su zapravo prirodni fact-checkeri neprestano. Vi danas sa mladima kad sjednete, vi ne možete kao nekad prije na kavi baciti neku foru i nekakav podatak, izvukli ste ga od nekud, pa sad svi trebaju vjerovati jer je jako kao zanimljiv. Oni odmah googlaju, shvaćate, oni odmah uzimaju mobitele, oni neprestano zapravo stvari provjeravaju. Jel? Malo im fali ta pozadina, dubina, šira slika, ali za prevariti ih u podacima, informacijama, to ide jako teško jer oni su prirodno već umreženi i znaju kako provjeriti informacije. Jel?
Da se vrati na vaše pitanje. Dakle, ja sam za Agenciju za elektroničke medije, koja je raspisala bila natječaje, radio 4 ciklusa. Edukacija novinara u Hrvatskoj i urednika o medijskoj pismenosti. Dakle, treba i novinare učiti o medijskoj pismenosti, odnosno kako izvještavati o različitim osjetljivim temama. Te teme su propisane zakonom na koje trebamo posebno paziti, kao što su nacionalne manjine, djeca i mladi, kultura i baština, rodna ravnopravnost i tako dalje. I što smo vidjeli? Vidjeli smo svašta. Jel? Vidjeli smo da neki novinari nemaju osnovna znanja, dakle ne mogu raspoznati dakle, ni mizoginiju, ni neke pristranosti, ni neke stereotipe, dakle niko nije s njima radio i taj mentorski pristup, on je gotovo nestao u hrvatskim medijima jer je stalno štednja. Stariji novinari, otkazi, ne znam šta, nema ko raditi s mlađim novinarima i svi se žale isto. Neprestano trka, oni naprosto nemaju vremena kada kvalitetno sjesti, nego moraš napraviti jednu pa drugu vijest, trče onamo, kako će oni onda kvalitetno raditi. I onda smo gledali, mi bi im govorili kako bi trebalo ovo, oni bi se smijali, svačate, tu vam imate toliko novinara koji rade na primjer u lokalnim medijima, toliko pritisaka, a on je sam ili njih dvojica, pa tu su sponzori, tu je lokalni moćnik, tu su firme, tu je politika, kako će oni lavirati u svoj sili informacija, a neki od njih su maliciozni. Negdje su recimo na vlasti ekstremno desni političari. Onda će i taj medij biti podložniji, svačate, jednoj zapaljivoj retorici i tak dalje. I dolazi onda, ja mislim da kod rubnih medija u Hrvatskoj, kod nekih lokalnih medija, kod nekih novih medija ekstremno desnije provenijencije, tu imamo još uvijek taj izraženiji diskurs, možda i govora mržnje bude, ali izraženiji diskurs netrpeljivosti, razdora, ali kod većine, po meni, hrvatskih medija, mainstream medija, i kod televizija, i kod novina, i kod mainstream portala, ja vidim dosta korektno taj dio. Kada se probije u vašim radionicama ovaj zid, recimo, početne ili relativne medijske nepismenosti, novinari mladi koji ne znaju, malo znaju i tako dalje, kakav vi ljudski medijski materijal imate pred sobom i što se dogodi na kraju radionica? Da li ti mladi onda profunkcioniraju logikom njihove pameti, znatiželje? Kakvi su rezultati? A gledajte, ti mladi sjede na tim radionicama zajedno sa ovima srednjih dobi i starijima, koji su već malo rezignirani, koji na tim radionicama onako ispušni ventil pa kažu sve onako kako je, a stanje nije bajno. Ali stanje u Hrvatskoj sa medijima je daleko od bajnoga. Mi imamo niz problema od slep tužbi, napada na novinare, prijetnji, do problema lokalnih medija, jel? Gdje su uvjeti rada zaista jako loše. I sad mladi dođu na te radionice, oni su poslije, zaista nemojte me krivo shvatiti, ali mi imamo odlične povratne informacije, ocjene, oni su jako zahvalni što su to naučili. Oni na kraju ne budu demotivirani, oni su motivirani da rade svoj posao, jer većina novinara stvarno voli svoj posao. Ja sam bio novinar, oni žele raditi svoj posao, žele mijenjati stvari na dobro, žele se boriti protiv raznih negativnih stvari u društvu, ovog onoga, ali sada kasnije oni su svjesni kad oni dođu u svoje redakcije da najčešće nemaju te mogućnosti, nemaju kapaciteta, mediji su postali mali, fali novinara, oni se zaokupe svojim zadacima svakodnevnim i nemaju kada misliti na ovo. Ja nemam neke povratne informacije o tome šta je se promijenilo nakon naših edukacija. To bi trebalo napraviti znanstvene velike analize sadržaja i tak dalje, to niko nije radio, ali nekako po temama o kojima smo mi radili, osobno ja vidim te iskorake, vidim da je manje stereotipija, vidim da se više pazi na rodnu ravnopravnost, manje je mizoginije, vidim stvari koje smo mi govorili da se više poštuju, da se pazi više, recimo da se označava više nasilnik, manje da je naglasak na tu žrtvu, da se ne stavljaju žrtve u neke turbo ranjive pozicije, da ih se još više unižava. Te neke stvari koje smo govorili, ovako ovlaš, ja vidim napredak. Sad je li on stvaran, to mi je teško reći. Još bi dodao ovo. Dakle, postoje u svijetu već provjeravatelji informacija, fact-checking organizacije koje se bave upravo etničkom, vjerskom, religijskom mržnjom, narativima i suzbijanjem takvih narativa. Najpoznatiji su Afrika Check u Africi, i to panafrički je checking, i u Indiji se zove BOOM,
a tamo znate da jesu problemi veliki, dakle i međureligijski, i međuetnički i u Indiji i u Africi, i tu se i jedni i drugi zapravo rade i na fact-checkingu, ali i na edukaciji o medijskom opismenjavanju i na zagovaranju solidarnosti, trpeljivosti i tako dalje, poštivanju drugoga ali dva su glavna pristupa što želim zapravo reći kod fact-checkinga, recimo tih etničkih stereotipa, govora mržnje, nemam pojma, tih zapaljivih narativa i tako dalje. Dva su glavna pristupa. Jedan je klasični taj provjere informacija, dakle gdje vi provjeravate netočne tvrdnje, gdje ih sa dokazima raskrinkavate i tako dalje, sve napravite kao što je, a drugi koji je zanimljiviji i koji njeguju oba ova servisa je zapravo analiza diskursa, narativa i konteksta, gdje vi zapravo donosite dublji kontekst, jer najčešće su stvari izvučene iz konteksta, prikazan je neko jednostrano, kao loš, kao zao i tako dalje, gdje vi donesete kontekst i idete sa kontranarativom, jel? Da idete s kontranarativom koji je dublji, širi i pošteniji narativ od onoga gdje, recimo, evo navešću primjer, ne znam, izbjeglica, jel? Izbjeglice su isto tako ljudi koji su u velikoj patnji, koji su najčešće progonjeni, idu trbuhom za kruhom i tako dalje, ali onda u nekim narativima se njih samo svede na problem sigurnosti, jel tako? Znači sad u tom narativu izbjeglice su ogroman sigurnosti problem, napadaju ljude, kriminal i tako dalje, to vam se inače zove sekuratizacija, jel? I vidite sad s narativom di umjesto da im pristupite u širem kontekstu, širem narativu kao ljudima što jesu, vi njih zapravo svodite na jedan mali problem. I zato te fact-checking organizacije idu sa tim kontranarativima, da prikažu i širi kontekst i širi narativ, i drugi narativ, a to je recimo dosta često kod prikaza i čest problem, pa i u Hrvatskoj ga ima kod prikaza manjina, bilo nacionalnih, religijskih i drugih, da im se prvenstveno pristupa kao manjinama. A izostavlja se i zaboravlja često da su oni prvo ljudi, a tek onda u jednom svom aspektu manjine. Evo na kraju, gospodine Koštro, u cijelom ovom razgovoru mi se, kako bih rekao, u jednoj slobodnoj interpretaciji ljuljamo kao na otvorenom moru između relativnog optimizma i realnog stanja stvari koje nije uvijek osvjetljeno svjetlim bojama. Ima puno problema. Dakle, na kraju, bavimo se provjeriteljima informacija, da li će u nekoj doglednoj budućnosti ipak istina nadvladati, ona je u centru pažnje, ili nešto što danas, a to je vrlo opasan pojam, ili će nadvladati postistina, gdje nije važno da li su stvari baš točne, nego mogu biti i ovakve i onakve. Istina ili postistina. Danas je to veliko pitanje. Još od postmoderne, šta je uopće istina? Od Akire Kurosawe, pa nadalje, Rashomona, tako je, šta je istinito, šta je istina meni, šta je istina vama, šta je istina nekome trećemu. Mislim da i to treba malo demistificirati. Postoje istine koje ne možemo pobiti. Ovaj stol ispred nas je crn. Crn je i vama, crn je i meni. On je crn koliko god vi tvrdili ovako ili onako. Tamo gdje dolazi do razlika, to su razlike u nekakvim gledištima, to su razlike u stavovima, tih razlika je uvijek bilo, tih razlika će uvijek biti, i dobro je da ih ima. Ja sam po tom pitanju optimist umjereni u smislu da nikad neće istina sasvim prevladati, ali neće nikad ni post istina prevladati. Mi smo uvijek živjeli u kompleksnom okruženju, kulturno-političkom i svakom drugom, a živimo u sve složenijim vremenima i stvari će postajati sve složenije, ali nikad neće postajati jednostavnije. Čovjek naprosto treba, svaki pojedinac, svako društvo i tak dalje, nalaziti načine kao što i nalazimo, kao što i pričamo, bilo preko fact-checkinga, bilo preko zakona, bilo preko suradnje, svega toga skupa, da razvijemo otpornost, kritičko razmišljanje i sagledavanje istine u nešto složenijem kontekstu. I sami trebamo postajati svjesni, a to fact-checkeri najbolje znaju, da trebamo otvorena uma pristupati čak i onome što nam se čini istinito,
Da treba puno toga više provjeravati nego mi možda danas smo skloni napraviti, i onda će se sve manje govoriti o post istini, a sve više će se govoriti o jednom složenijoj jednoj istini, da one nisu baš tako jednostavne i banalne kao što mi često želimo da budu, što nije nužno loše, dapače. Gospodine Koštro, hvala vam lijepa. Hvala vama. Samo fakti. Samo fakti. Fakat fakti.